Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Vjernici grada Zagreba sljedećeg će vikenda hodočastiti u Mariju Bistricu. U emisiji ćemo razgovarati o ovom događaju, a također govorit ćemo i o tome s kakvim molitvenim nakanama vjernici našeg glavnog grada idu u najveće marijansko svetište. Pogledajmo uvodni prilog. Pod geslom "Hvala ti majko, vijek uz nas budi, tko će nam pomoći ako ne ti", vjernici grada Zagreba idućeg će se vikenda 10. i 11. rujna uputiti na svoje zavjetno hodočašće u svetište Majke Božje Bistričke. Očekuje se mnoštvo hodočasnika koji će u ovo nacionalno marijansko svetište pristizati iz smjera Čučerja, Sljemena, Kašine, Sesveta, njegujući tako gotovo 3 stoljeća dugu tradiciju. Majci Božoj Bistričkoj toga vikenda hodočaste cijele obitelji, bake, djedovi, majke i očevi, djeca i unuci, a mnogo je onih koji se odlučuju prijeći pješice na desetke kilometara, noseći u srcu svoje prošnje i zahvale. Nakane su razne, svatko na hodočašće kreće iz nekih svojih razloga, ali među okupljenim vjernicima najčešće se može čuti kako su Majci Božoj došli prinijeti zagovornu molitvu za zdravlje, obitelj, domovinu, župnu zajednicu, uspjeh u školi ili na fakultetu, zajedništvo i mir u svijetu. Još ustrajnije su te prošnje u protekle 2 godine, otkako su nas pogodili potres i pandemija koronavirusa, a ove su se godine tome pridružile i nove nevolje, rat u Ukrajini i financijska kriza. Upravo je na tome tragu i izabrano geslo ovogodišnje hodočašća, jer tko će nam pomoći ako ne naša nebeska zaštitnica, koja svojim majčinskim zagovorom donosi nadu i utjehu svakome čovjeku. Tradicionalno se uz hodočašće vjernika grada Zagreba održava i ove godine jubilarno 20. hodočašće mladih Zagrebačke nadbiskupije u Mariju Bistricu. Vođeni riječima blažene djevice Marije, "Jer velika mi djela učini svesilni", sudionici će u zahvalnosti promišljati o svemu što Bog čini i što je učinio kroz proteklih 20 godina zajedništva mladih Zagrebačke nadbiskupije. "Vjerujemo da će ti posebni dani u Mariji Bistrici obilovati Božjim blagoslovom, da će se uslišati brojne molitve, a slomljena srca pronaći utjehu i novu nadu povratkom u okrilje nebeske majke." Ponovno smo zajedno u studiju. Imam veliku čast i zadovoljstvo predstaviti mog večerašnjeg gosta, monsignor Mijo Gorski, pomoćni biskup zagrebački i vjerni bistriški hodočasnik. Dobar vam večer, hvala Isuse Marija. Hvala Isuse Marija i ja pozdravljam vas i gledatelje Laudato TV. Sljedećeg vikenda vjernici grada Zagreba će po 291. put hodočastiti u Mariju Bistricu, skoro 3 stoljeća duga tradicija. Što ove godine vjernici mogu očekivati i kakav je program za ta 2 dana koja su ispred nas? Pa ja bih se prvo htio osvrnuti malo na ovaj broj 291. koji sam doduše ja napisao, budući da posljednjih 25 godina organiziram hodočašća na Mariju Bistricu. On čini se ipak nije točan. Naime, povijesni podaci, malo kad se po knjigama počne kopati i vrtjeti, pokazuju da je prvo zavjetno hodočašće vjernika grada Zagreba bilo 1723. godine i to zbog ogromne suše koja je tada zahvatila cijelo područje i prijetila je glad. Zanimljivo, ove godine isto ogromna suša i prijeti glad i da kroz 300 godina su se vjernici jednako pouzdavali u Božju milost i onda i danas. Samo pokazuje kako ipak više ovisimo o nebu nego o svojem poslu. Ali volio bi čak, iako je, mislim da bi to trebalo biti moguće, da mi taj broj 291. zapravo sljedeće godine stavimo na 300. hodočašće, jer upravo će se i navršiti. Naime, knjige pokazuju da je tada bilo upravo prva zavjetna procesija i zapisano hodočašće zavjetno vjernika grada Zagreba. Dakle, evo, 3 stoljeća, mijenjali su se i politički sustavi i društvene okolnosti. Međutim, vjernici unatoč svemu i dalje hrle u svetište. Ove godine pod geslom "Iz
pjesme Ljiljanin bijeli. Pa evo, par riječi o tome možda. Je, geslo je uzeto, to su zadnji stihovi te pjesme. Uzeto je s određenim razlogom. Ono u sebi sadržava dvije važne poruke ili naglaska našeg hodočašća. Prvo je hvala ti majko. Znači, mi dolazimo zahvaljivati za sve ono dobro što smo od Boga primili baš zahvaljujući Marijinu zagovoru. A da je to mnogo, vjerujem da bi mogao svaki hodočasnik za sebe osobno posvjedočiti koliko je od Boga primio milosti zahvaljujući Majci Božjoj. Mi doduše to izvana često i ne vidimo, ali oni koji dolaze, a dolaze baš zato da zadobiju pomoć ili daju zahvalu, oni to najbolje o sebi osjećaju. Dakle, prva je riječ zahvalnost i to možemo reći, to je prva kršćanska gesta, vjernička gesta prema Bogu i prema svetima, da smo zahvalni za ono što oni u duhovnom smislu za nas čine. Druga je zapravo prošnja. Tko će nam pomoć ako ne ti? Kad pogledamo što se sve oko nas zbiva, na koga se zapravo mi možemo osloniti? Na svoju pamet? Pa evo, spomenuo sam na početku, kroz 300 godina za svu tehnologiju i znanje koje su ljudi stekli, mi nismo uspjeli riješiti osnovno pitanje, to je pitanje suše ili vode. Potrebno nam je dakle pomoć. Da ne govorimo o onim pomoćima koja su više duhovne naravi koje smiruju čovjeka. Pitanje možemo sad čak i zdravlja ili nekih drugih stvari stavljati sa strane, ali ono u čemu mi tražimo prvenstvenu pomoć, to je pomoć za našu dušu, za naše spasenje. Zato se na Bistrici ispovjeda, zato ljudi žele tamo doći. I kad se ispovjedaju, oni kažu, ispovjedio sam se na Mariji Bistrici. Za njih je to nešto važno, da se oslobode tereta prošlosti, svojih grijeha i nakon toga onda ponovno krenu u svoj život. Evo, dvije su stvari dakle u ovom geslu. Zahvala Bogu i Majci Božoj i prošnja za pomoć u budućnosti. Kad smo već kod prošnji, protekla dva hodočašća bila su nekako najviše u znaku potresa i pandemije koje je pogodio cijeli svijet, ali posebno i Zagreb. Međutim, ove godine jedna dodatna prošnja, nakana, jedan izazov s kojima se susrećemo, to je rat u Ukrajini, posljedice koje su vezane za to, inflacija, nedostatak energenata i tako dalje. Sigurno s tim prošnjama će vjernici grada Zagreba ići u Bistricu. Apsolutno. Naime, jesen je ipak neizvjesna pred nama. Ma koliko se mi trudili neke stvari posložiti, vjerujem da se svi trude to učiniti i na razini države, našeg društva. Ipak je velika neizvjesnost kako će to sve skupa ispasti i kako će ljudi organizirati svoj život. Vidimo da se ponovno pojavljuje i priča o pandemiji, o nekoj novoj vrsti virusa. U toj neizvjesnosti mi jedinu sigurnost imamo u Bogu. I razumljivo je da se moramo njemu uteći, ne zato da on kao nekim čarobnim štapićem s neba pošalje svoju pomoć i riješi sve naše probleme, a naše bi bilo samo onda od te pomoći živjeti i radovati se. Ne tako, jer Bog tako ne rješava problem. Mislim da Bog to čini na takav način da nam rasvijetli pamet, um, da znamo što treba raditi i da nam ojača volju da onda to možemo provesti u djelo. I nije to uvijek jednostavno, nije to uvijek lako, ali i mi ne očekujemo neku laganu pomoć. Mi očekujemo Božji blagoslov za ono što ćemo činiti, da ne činimo uzalud. To bi uvijek htio naglasiti i zapravo to uvijek naglašavam. Bog će uvijek blagosloviti ako ima što blagosloviti. Znači, ako je ljudski rad pošten, ako je trud dobar, ako su nakane ispravne, ako su molitve čvrste, uvjerene onako kako nas Isus uči, vjerujte da ste postigli, bit će vam, Bog će sigurno na to dati svoj blagoslov. Evo, to je razlog zašto i mi molimo i za ovo vrijeme i ovu situaciju koja je i što se tiče, kako ste sami spomenuli, i energenata i ovog rata u Ukrajini i cijele budućnosti koja je pred nama vrlo neizvjesna, jer mi ne znamo kako se sve te prilike mogu izokrenuti. Daj Bože, čim prije na dobro.
Osim tih nakana, moli se i za obitelj. Ovo hodočašće, inače poznato i po tome što hodočaste cijelu obitelj, roditelji s djecama, bake, djedovi također. Pa evo, sasvim sigurno ćemo pred lik Majke Božje Bistriške prinijeti i te nakane da nas, da Gospa štiti naš obitelj u trenucima kad su obiteljske vrijednosti poljuljane. Pa ako je išta ugroženo, onda je obitelj danas ugrožena i to je uočljivo na svakom koraku. Ne samo zato što možda sami članovi obitelji ne bi u sebi imali neke dovoljne snage da se održe zajedno i one vrijednote koje nam Evanđelje nudi i promiče nekako obitelji da ih pokušaju živjeti, nego zbog toga što sve okolo njih, cijelo društvo, sav način života, rada, razmišljanja, komunikacije, medija, sve je to zapravo nekako usmjereno kontra one obitelji o kojoj, onog oblika obitelji o kojoj govori crkva, odnosno kojeg nam Sveto pismo pruža kao ideal obitelji. Razumljivo je da u tom kontekstu je potrebno moliti za naše obitelji, najprije za zdravlje brakova, jer o njima itekako ovisi sve drugo. Ako su bračni odnosi dobri, ako su brakovi zdravi, čvrsti, ako su utemeljeni na Bogu, na Božoj riječi, na iskrenoj ljubavi, međusobnom poštovanju, onda će i djeca u takvom ozračju živjeti jedan drugačiji život i imat će tu jednu sigurnu točku zaštitu i od onoga što se izvana događa. Evo, mi doista to želimo učiniti, moliti za tu nakanu. Dobro ste primijetili da hodo časte na Mariju Bistricu cijele obitelji zajedno s djecom i s mladima, što ćemo i možda također spomenuti u ovom našem razgovoru. Nekada su ta hodočašća bila rascijepkana. Bilo je poznato hodočašće djece na Mariju Bistricu, pa hodočašće od 13. srpnja za blagdan Majke Božje Bistričke, pa hodočašće mladih posebno. Sve je to bilo rascijepkano i u biti se nikad nisu svi zajedno nalazili. Kad je sadašnji nadbiskup kardinal Josip Bozanić postao zagrebačkim nadbiskupom, onda smo, pitajući župnike za savjet, dogovorili da se to nekako objedini, pa možemo reći da je sad i zagrebačko hodočašće na početku školske godine nekako i programatsko. To izdaje se neki naglasak za cijelu tu pastoralnu godinu. Kasnije ćemo doći na hodočašće mladih. Vratio bih se na obitelj. Vi sami dolazite iz više člana obitelji. Ako se ne varam, sedmero vas je. Devetero. Devetero čak. Da. Kako ohrabrite to mlade obitelji da uz Marijin zagovor odvaže se za život? Pa gledajte, ljudska riječ puno znači, sigurno, i ljudska podrška. Mi svi znamo kad se nalazimo u nekoj krizi ili ne odlučnosti da ili ne nešto učiniti, da ili ne prihvatiti dijete koje bi trebalo doći na svijet, na koji ga način formirati, odgajati. Uvijek nam je tu potrebno ljudsko društvo, potreba nam je čovjek, neko sa strane ko je već u tome uspio, neko tko će nas podržati, recimo dragocjena podrška, o tome su djedovi i bake unutar obitelji, što i sadašnji Papa Franjo itekako dobro naglašava, da su dragocjeni sa svojim iskustvom, sa svojom vjerom, s prenošenjem tog iskustva najmlađima, svojim unucima, zato što nisu opterećeni onim obavezama kojima su opterećeni njihovi roditelji. Znači, to je sasvim sigurno i jako važna ljudska podrška. Ja zbilja molim sve koji se nalaze u mogućnosti dati podršku svojim susjedima, prijateljima, rođacima unutar obitelji, da to i učine na svoj ljudski način, ne namećući svoje stavove, nego samo im dati podršku onome što oni smjeraju. A podršku daje i zagrebački nadbiskupija. Naime, vi često kao biskup krstite djecu u višečlanim obiteljima, tako i da na taj način pokazujete jednu podršku i blizinu. Pa, to je činjenica i to je baš jedna lijepa gesta, rekao bih. Ona je baš gesta, ona ne može pokriti sve probleme, ne može pokriti sve troškove, ali jest gesta i znak da crkva stoji iza obitelji sa više djece, stoji iza svake obitelji, ali posebno stoji iza obitelji s više djece, tako da smo i ove godine donijeli odluku da
nagrada koju, ne nagrada, neka novčana pomoć koju nadbiskupija daje, bude sad određena prema broju djece, pa onda za svako to dijete više raste i ta novčana pomoć. Kada je to bilo određeno da idemo krstiti peto i daljnje dijete u obitelji, onda možemo reći da nije bilo baš puno tih obitelji. Sada ne stignemo pokriti. To je lijepa stvar. Da, ni biskup Ivan i ja ne stignemo pokriti, pa onda idu i drugi djelatnici duhovnog stola u ime nadbiskupa i to nas raduje. To nas raduje jer vidimo da sve više raste broj obitelji koje žele imati više djece. Nažalost, sve više raste i broj obitelji koje ne žele imati djece. Ali na neki način tu se nekako nalazim. Vratimo se ponovno na hodočašće. Dakle, program kreće u subotu 10. rujna ujutro. Da. Tri su glavna punkta odakle se kreće. Vi ove godine, ako se ne varam, iz Čučerja krećete. Pa da, zapravo to su hodočasnički pješački putovi. Subotu idu pješaci na Mariju Bistricu. Ispred katedrale u 5 sati ujutro. Tu grupu će voditi preko Sljemena biskup Ivan Šaško i on će na Sljemenu u 9 sati imati misu u kapeli Majke Božje, a onda dalje nastaviti preko Laza do Marije Bistrice. Drugi put je hodočasnički pješački iz Čučerja. Tamo će biti misa u 10:30 sati prije podne i budući da je to kraći put, kasnije misa, ali otprilike u isto vrijeme se onda dolazi u Mariju Bistricu, na Lazu se zapravo svi susrećemo. A treći hodočasnički put je iz Župne crkve u Sesvetama. Ti pješaci idu cestom i onim starim putovima koji su nekada hodočastili. Tamo doduše neće biti nijedan biskup, ali bit će svećenik koji će imati misu i uputiti vjernike prema Mariji Bistrici. U 18:30 sati naći ćemo se zajedno u Mariji Bistrici kod kapele Svetog Ladislava i onda formirati jednu zajedničku ulaznu procesiju i ući u svetište. Tako pozivam sve hodočasnike pješake, pogotovo mlade koji se možda neće pridružiti svojim mladima, svojim prijateljima i prijateljicama na njihovom hodočašću, da se pridruže ili nama, ili pak da dođu drugi dan zajedno sa svojim obiteljima, ali neka ne izostave ovu priliku pomoliti se Majci Božoj, zahvaliti za njezinu pomoć i zagovor i preporučiti se i u budućnosti za ono što ona za nas čini. Taj pješački dio hodočašća svakako je prilika ne samo i za molitvu, nego i za druženje, upoznavanje i susret sa vjernicima. Pa mogu reći da su to vrlo dragocjeni susreti. Tu bude različitih razgovora od šala do vrlo dubokih teoloških razgovora, pa i do ispovjedi uz put koji neko želi obaviti, a uvijek se takvih nađe, do tema koje su vrlo aktualne u crkvi, u našem društvu. Dakle, jedno vrlo vrijeme ispunjeno i molitvom, ali i razgovorom koji je, vidim, koristan mnogima bio. I tog prvog dana, subotu navečer, je služba svjetla. Za mnoge tako upečatljiv dio upravo zbog atmosfere koja se stvori. Je. Pa, evo, hvala Bogu da je to također uvedeno u naše zagrebačko hodočašće, ta služba svjetla. To je lijepi događaj. Na toj službi svjetla zajedno sudjeluju i mladi koji su na svojem hodočašću u subotu u Mariji Bistrici. U zajedničkom hodu Bistričkom kalvarijom sa upaljenim svijećama u rukama, pjevajući marijanske pjesme, razmatrajući o temama koje će biti u službi svjetla nekako predočene za razmišljanje. Ljudi doista dožive jedan trenutak blizine i s Bogom i sa svojom braćom i sestrama. A teme su ove godine baš nekako vezane uz osnovne, rekao bih, čovjekove trenutke u životu. Recimo, pitanje prihvaćanja. Molit ćemo za roditelje da mogu prihvatiti svoju djecu od začeća i odgajati ih. Molit ćemo za obitelje. Molit ćemo za njihovu formaciju, školovanje i odgoj. Molit ćemo za trenutke u
uključenja uključivanja njihovog u crkvu, u zajedništvo crkve, što je jako važno da se uključe ne samo na nedjeljnoj misi, nego da se uključe u zajednicu koja se zove crkva, Kristova crkva, da tu osjete sebe kao punopravne članove i odgovorne članove crkve. I na kraju molit ćemo i za onaj prijelaz, pripreme za prijelaz sa zemlje u vječnost. Baš su nekako teme tako obuhvaćene, 8 tema, i mislim da će to biti vrlo lijepo i znakovito. Dakle, cijeli životni put se pređe kroz službu svijeta. Upravo tako. Drugi dan je nedjelja, 11. rujna ove godine to pada. Vrhunac će biti Euharistija koju će predslaviti uzoriti kardinal Bozanić. Međutim, tome prethodi križni put. Križni put je od 9 sati, to je već uobičajeni termin. Naime, neki termini su tako postavljeni da ih nije moguće mijenjati zbog svih drugih stvari. Zajednički je križni put svih hodočasnika u 9 sati. Nakon toga će oni imati mogućnost ispovjedi i osobne pobožnosti. U 10.45 ćemo krenuti u procesiji prema crkvi na otvorenom i u 11 sati će slijediti sveta misa, predvodi naš nadbiskup kardinal Josip Bozanić. Svakako treba naglasiti da kroz ovo hodočašće uvijek pozovete i predstavnike institucija, konkretno grada Zagreba, na ovo hodočašće, jer ipak na njemu sudjeluje veliki broj stanovnika i građana grada Zagreba. Pa od samih početaka, 1723. godine, grad je bio uključen u hodočašće i na određeni način davao svoj doprinos tom hodočašću. U posljednjih 30 godina uvijek smo slali dopise gradonačelniku i gradskom poglavarstvu. I ove godine sam također ja potpisao dopis. Njihovo je da vide na koji će se način i da li će se uključiti. Uvijek su nam dobro došli i drago nam će biti ako dođe. Da. Ove godine, već ste to malo ranije spomenuli, je i 20. hodočašće mladih Zagrebačke nadbiskupije. Pa evo par riječi o tome kako to izgleda i kako je cijeli program zamišljen. Pa što se tiče mladih, oni su na ovakav način vezani uz zavjetno hodočašće proteklih 20 godina. Prije su oni imali svoja vlastita hodočašća. Ja se sjećam još kao kapelan u Zagrebu kad smo organizirali hodočašće mladih i studenata u Mariju Bistricu. To se onda pješačilo iz Kašine, tu je mnoštvo autobusa vozilo mlade do Kašine, usput bi bilo i možda 30-ak i više svećenika, onda je bilo više kapelana koje smo mogli ispovjedati, tu su bile određene teme. Međutim, s vremenom taj oblik hodočašća više nije davao svoje rezultate, pa se onda vezalo uz datum i termin zavjetnog hodočašća vjernika grada Zagreba. Da, oni idu vlakom. Dakle, cijeli Zagreb i ono što pokupe uz put kroz Zabok, vlak je na raspolaganju, treba se samo javiti svojim povjerenicima koji su određeni u župi ili povjereniku za mlade Zagrebačke nadbiskupije ili časnom Kristijanu. Nakon toga u Mariji Bistrici oni će imati jedan vlastiti program poslije podne, razmišljanja, nagovore, pjesme, što već slijedi. Priliku za ispovjed. Apsolutno, priliku za ispovjed, apsolutno. Biće na Mariji Bistrici kao i svake godine do sad postavljen jedan veliki šator u kojem će se sve to moći i događati. Naravno, uvijek je u takvom šatoru tjesno jer ne stanu svi unutra, ali to je jedino mjesto gdje se nešto može učiniti. I poslije će se oni nama pridružiti na ulaznoj procesiji u svetište kad se pješaci iz Zagreba u subotu sliju u kapelu Svetog Vladislava i formiraju procesiju. Doći će i mladi pridružiti se toj procesiji, zajedno ćemo ući u svetište. Oni će također sudjelovati u križnom putu, u službi svjetla. Praktički su oni uključeni i u organizaciju hodočašća grada Zagreba. Taj veliki broj mladih, osobno sam nekoliko puta sudjelovao, zapravo jedan pokazatelj da se na području Zagrebačke nadbiskupije kvalitetno radi s mladima, pogotovo ako usporedimo situaciju u drugim europskim zemljama na zapadu. Dakle, to je sve pokazatelj da crkva Zagrebačka ima svoju budućnost.
Pa sigurno da ima budućnost i kad gledamo što se dogodilo nakon potresa, što se događa nakon pandemije, svi su nekako mislili da će se ljudi razbježati, da će napustiti crkve, da će nestati, a mi zapravo vidimo sasvim suprotno. Recimo sada za Veliku Gospu, ne znam da li su ikad bila brojnija hodočašća nego ove godine. Ljudi su željni su i Božje milosti, ali željni su i ljudskog druženja i susreta, komunikacije. Mi to ne možemo jednostavno prekrižiti i maknuti iz naše ljudske potrebe. Tako da vjerujem da će sigurno i ovo hodočašće biti, ako Bog da, lijepo vrijeme, vrlo brojno i lijepo. Volio bih sad da malo privatno podijelite vaše iskustvo sa ovog hodočašća. Prije misije smo malo razgovarali pa smo uspjeli zbrojiti nekih 40 godina sudjelujete na ovom hodočašću, a sami ste rođeni u Hrvatskom Zagorju, u blizini svetišta, tako kroz cijeli život i kao svećenik i kao čovjek vezani ste uz Majku Božju Bistričku. Pa dobro ste ovo spomenuli da sam nekako u tom okruženju i milosti Marijinoj rastao. Naime, župan Mihovljan se nalazi nekako u trokutu između Marije Bistrice, zatim Majke Božje Gorske u Loboru i Trškog Vrha, Majke Božje Jeruzalemske u Krapini. I to su bile naša odredišta koja se redovito posjećivalo i gdje smo mi, ne znam koji bi to bio razlog da nam se nekako usprotivi da mi ne dajemo na hodočašće. Naravno, sve se išlo pješice. To nije bilo važno koliko je daleko. Išlo se pješice, to je bio način hodočašćenja. Danas se ljudi voze. Dobro, i to je način hodočašćenja. Ali pješice smo išli i doista sam na neki način vezan uz Mariju i pobožnost prema Mariji i onda i danas. Konačno i u mojem biskupskom grbu također stoji Liljan kao znak Marije. Da, hodočastio sam cijelo vrijeme kako sam u Zagrebu svećenik. Znači, od 1979. kad sam postao kapelan u župi Svetog Blaža u Zagrebu, pa do danas, svaki puta osim jedne godine dok sam bio župnik u Samoboru, nisam išao za ovo zavetno hodočašće. Bilo da je bilo u srpnju ili ovo vrijeme. Znači, imate obilne milosti od svih tih hodočašća, sasvim sigurno, pomoć Majke Božje. Ja vjerujem da da. Ja vjerujem da da, jer možda da nije toga bilo, ne znam kako, gdje bi ja danas bio. Da. Vjerujem da da. Spomenuo bih još dva velika poznata bistrička hodočasnika. Jedan je Blaženi Alojzije Stepinac, drugi je sluga Boži kardinala Franjo Kuharić. Naši uzori i zaštitnici s neba, svakako i oni su nam dali primjer da nasljedujemo taj put hodočašćenja prema Mariji. Dobro da ste spomenuli Stepinca, zato što je planinarsko društvo Stanko Kempni izradilo planinarski put, odnosno put Blaženog Alojzije Stepinca na Mariju Bistricu. Kud je on svojedobno poveo vjernike iz grada Zagreba preko Sljemena na Mariju Bistricu. I ove godine također idu baš ovi hodočasnici koji idu ispred katedrale ujutro u 5 sati, ono idu tim putem i na tom putu mole postaje križnog puta. Tako da je na neki način i ta ruta je povezana sa Blaženim Alojzije Stepinca. Kardinal Kuharić je više išao iz Čučerja, i ja sam sam s njim znao ići onim putem. On je bez sumnje veliki štovatelj Marije, pogotovo na Mariji Bistrici. Znamo i njegove molitve i propovjedi. Majka Božja Bistrička, kako je mi onako pučki zovemo, uvijek je sve nekako privlačila i Zagrepčane i cijelo Zagorje i cijelu Hrvatsku. To je konačno nacionalno svetište naše. Tamo su se dogodila 3 silno važna susreta za sve nas vjernike. Jedan je bio Marijanski kongres, drugi je bio Nacionalni euharistijski kongres i treći susret je bio proglašenje Blaženog Alojzija Stepinca blaženim. Znači, to su tako važni susreti tamo bili koji su stotine tisuća ljudi okupili, koji su ipak, pogotovo ova prva 2 susreta, davali jedan zamah u rušenju komunizma. Ipak su oni davali svoj zamah u svemu tome. Tako da kardinal Kuharić, koji u svemu tome sudjelovao, bez sumnje ima velike zasluge.
I sjećam se njegovih propovjedi koje je tada vrlo energično izgovarao i koje je zapravo u ljudima budio nadu da zlo ima kraj. A to nam i danas treba, ta nada, zlo ima kraj. Da, da, sjećamo se taj najnovi događaj od ta tri koja ste nabrojili, da. 98. kad je sveti Ivan Pavao II. Posjetio Bistricu. To je možda jedan od najsvetih trenutaka u povijesti našeg naroda kad smo evo uzdigli stepince na čast oltara. Je, je, je. To je bez sumnje tako i ljudi to jako poštuju. Ja mogu čak reći ovdje jedno svjedočanstvo iz vlastite obitelji glede blaženog Alojzija Stepinca. Kako je u narodu, među ljudima, među vjernicima, od samog trenutka njegove smrti taj glas o njegovoj svetosti bio prisutan i kako su ga ljudi poštivali. Ja se sjećam, moja mlađa sestra bila teško bolesna, a majka je onda rekla, idem ja u Zagreb, u katedralu, k svetome Stepincu moliti pomoć. I ona je ozdravila. To mi je tako ostalo u uhu. Idem u Zagreb k svetome Stepincu. Niko tada još nije mogao misliti da bi se ikad Stepinac uzdigao na čast oltara. Niko nije mogao misliti o tome. Ali samo govorim kakva je ta bila vjera naših vjernika i kako su poštivali Stepinca kao svetog čovjeka već od trenutka njegove smrti. Dakle, veliko je bogatstvo što zagrebački nadbiskupi ima tako dva uzora i zaštitnika na nebu. Pa i naravno, pa i kardinal Kuharić, njega su ljudi baš voljeli. Voljeli su slušati njega, njegove jednostavne propovjedi. Makar su bile malo duže, ali niko nije otišao, niko nije napustio. Voljeli su čuti njegova razmišljanja jer on je govorio rječnikom jednostavnim kojeg su ljudi razumijeli. I kad tako čovjek govori, kad govori evanđelje, onda je to uvijek privlačno. Svaki, doduše, od nas ima svoj stil propovjedanja i govora. Svaki je dragocjen, da se razumijemo. Time ne želim umanjiti vrijednost ovog ili onog načina propovjedanja. Ali ovo su nekako ljudi prihvatili i to im je baš bilo drago. Osim ovog hodočaša, treba napomenuti kako vjernici grada Zagreba kroz cijelu godinu hodočaste bilo pojedinačno, bilo obiteljski, bilo na župnoj razini u Mariju Bistricu, tako da Majka Božja Bistrička uvijek oko sebe ima stanovnike Zagreba. Pa ne samo u Mariju Bistricu, gledajte naše remete koje su zapravo na neki način gradsko. Gledajte Kamenita vrata, nema dana da tamo ljudi ne stanu i ne mole. Pa čak i oni koji prođu, oni ipak prođu s nekim drugačijim osjećajem jer prolazi kroz svetište na otvorenom. Gledajte Stenjevec koji je tako masovno okuplja za veliku i za malu gospod ljude. Zagreb ima 17 crkvi posvećenih Majci Bože, uključujući našu katedralu koja je nažalost sada izvan uporabe zbog oštećenja od potresa. Ali vjernici su na neki način otvoreni za susret s Marijom. I oni osjećaju da kad se Mariji izruče sa svojim životima, sa svojim problemima, sa svojim nedaćama, sa onim što nose kao pojedinci ili kao cijele obitelji, sa onim što nose kao građani grada Zagreba ili cijele Hrvatske, oni osjećaju da će tu dobiti pomoć. To je najvažnije. Vjeruju da će dobiti pomoć i doista se ta pomoć događa. Ne bismo bili u nečemu uspješni. U čemu bismo zapravo bili uspješni da nema Boga i svetaca koji nas prate? Bližimo se samom kraju emisije. Na kraju bi vas zamolio, ne poziv jer sigurno će se Zagrepčani odazvati ovom hodočašu, nego jedan poticaj i dodatna motivacija da eto pobožno i vjernički sudjelujemo na ovom događaju koji je ispred nas. Pa, vrlo rado. Iako su dopisi otišli, plakati su postavljeni, o tome se govori. Još jedanput pozivam sve vjernike grada Zagreba da se odluče i pođu na hodočašće. Bilo da se u to uključeni mladi u subotu vlakom iz Budinšćine pa pješače prema Bistrici, bilo da se uključe u hodočašće ispred katedrale ili iz Čučera ili iz Sesveta i da se svi zajedno nađemo u Mariji Bistrici 10. rujna na večer u 20 sati na pobožnosti na službi svjetla, a u nedjelju na zajedničkoj misi u 11 sati u crkvi na otvorenom.
Ja vjerujem da oni koji iskreno pođu i koji se iskreno pomole neće otići kući neutješeni i neuslišani, jer kako nam kaže molitva, još se nije čulo da si nekoga zapustila koji se u tebi u nevolji utekao, pa neće ni danas. Evo, na ovo više ne može se ništa ni dodati ni oduzeti. Hvala vam na ovim lijepim mislima i poticajnim riječima. I hvala na gostovanju u emisiji. Hvala vama. Poštovani gledatelji, vi ostanite i dalje uz emisiju Izdvojeno. Slijedi pregled dana. Do idućeg susreta. Srdačan pozdrav. Papa Ivan Pavao I. proglašen je blaženim. Svečanost beatifikacije održala se na Trgu Svetog Petra, koji je unatoč kiši i vjetru bio prepun vjernika. Među njima i onih koji još uvijek imaju živo sjećanje na papu Lučanija, čiji je pontifikat trajao svega 33 dana, a zbog svoga blagog izraza lica dobio je naziv nasmiješeni papa ili papa Božjeg osmijeha. U svojoj propovjedi Sveti Otac kazao je kako Isus od nas traži da živimo evanđelje, a tek tada ćemo živjeti život, ne napola, nego u potpunosti, bez kompromisa. Novi blaženik je tako živio, u radosti evanđelja bez kompromisa, ljubeći do kraja. On je utjelovio siromaštvo učenika, a što nije samo odmak od materijalnih dobara, već prije svega pobijediti napast da se u središte stavi vlastiti ego i traži osobna slava naprotiv. Nasljedujući Isusov primjer, bio je blagi i ponizni pastir. Sebe je smatrao prašinom po kojoj se Bog udostojao pisati. Stoga je govorio, Gospodin je stalno preporučao, budite ponizni, pa i ako ste učinili velike stvari, recite, sluge smo beskorisne. U nastavku propovjedi Papa Franjo je poručio kako smo pozvani, gledajući u raspelo, očistiti se od svojih iskrivljenih ideja o Bogu i svojih zatvorenosti, te nam je dužnost ljubiti njega i druge u crkvi i društvu, čak i one koje ne misle poput nas, čak i neprijatelje. Jer, kako je to govorio blaženi Ivan Pavao I, ukoliko želiš poljubiti raspetoga Isusa, ne možeš a da se ne sagneš nad križem i dopustiš da te ubode poneka bodlja s njegove krune, koja je na Gospodinovoj glavi. Ljubav do kraja, sa svim njenim bodljama, ne polovično učinjene stvari, prilagođavanje ili miran život. Na kraju propovjedi Papa Franjo dotaknuo se i osmijeha koji je imao novi blaženik. Osmijehom je Papa Lučani uspio prenijeti Gospodinovu dobrotu. Lijepa je crkva koja ima radosno, mirno i nasmiješeno lice, koja nikada ne zatvara vrata, koja ne ranjava srca, koja se stalno ne žali i ne zamjera. Nije ljuta i bešćutna. Ne ljuta crkva, koja ne izgleda mrzovoljno, ne pati za prošlim vremenima. Molimo ovog našeg oca i brata. Molimo ga da nam isprosi osmijeh duše. Tijekom svete mise na oltar su prinijete relikvije. Ovoga puta ne dio tijela ili odjeće, već zapis iz osobnog dnevnika o trima teološkim krepostima, vjeri, ljubavi i nadi. Novi blaženik rođen je 1912. na sjeveru Italije u radničkoj obitelji. Zbog siromaštva u djetinjstvu je gladovao. Prvi je papa koji je uzeo dva imena i to od svoje dvojice prethodnika, svetog Ivana 23. koji ga je imenovao biskupom i svetog Pavla VI. Koji ga je imenovao kardinalom. Njegov blagdan će se slaviti 26. kolovoza na godišnicu izbora za papu. Deseci tisuća hodočasnika okupilo se u Ludbregu i sudjelovalo na euharistijskom slavlju Ludbreške svete nedjelje 4. rujna, koju je ove godine u zavjetnoj kapeli na otvorenom predslavio monsignor Ivan Šaško, pomoćni zagrebački biskup. Suslavili su biskupi Zagrebačke crkvene metropolije te više desetaka svećenika. Hodočasnici iz cijele Hrvatske pristigli su sa svojim nakanama.
U Slavonskog Broda. Jeste već bili u Ludbregu? Joj, svake godine. A je li imate neku posebnu nakanu danas? Pa imam, da budem zdrava, da malo duže poželim zdravlja, najviše zdravlja. Ja sam došla se pomoliti Bogu i zato što vjerujem u to. I isto. I lijepo je ovdje pojet. Nakana je bila prvenstveno za obitelj i evo za sve župljane naše. Za djecu najviše, ne da su mi zdrava i tak. Možda moju obitelj. Onda naravno školu. Moje prijatelje cimerice. Počinje škola i to, pa zato najviše smo došli. Zato da bude dobra školska godina. Nakana za obitelj, za sinove, supruga. Za mir na zemlji. I zdravlje svih ljudi. Pa, duševni mir najviše. Za obraćanje cijelog hrvatskog naroda, svakak. Puno mira i blagoslova, obitelj na prvom mjestu i to je. Preporučimo ih, presvetoj krvi Kristove. Da, tako je, da. Među brojnim hodočasnicima i ove su se godine na misno slavlje odazvali predstavnici civilnih vlasti. Tradicionalno prije same svete mise prethodila je procesija svećenika i hodočasnika od župne crkve Presvetog Trojstva do zavjetne kapele, odnosno svetišta na otvorenom. A ove godine pokaznicu s relikvijom predragocjene krvi Kristove ulicama Ludbrega je u procesiji nosio monsinjor Josip Đurkan, dosadašnji, dugogodišnji ludbreški župnik i čuvar svetišta. Prije početka misnog slavlja okupljenima je pozdravne riječi uputio i izaslanik predsjednika Hrvatskog sabora, akademik Željko Reiner, a potom i biskup domaćin, monsinjor Bože Radoš. Predslavitelj ovog misnog slavlja uvodno je poručio kako je sve što živimo kao vjernici ostvareno po presvetoj krvi Kristovoj. Naše spasenje, naš slobodan pristup Bogu, naša radost što je Bog s nama, neizmjeran dar oproštenja i ispunjeno obećanje da nas nikada neće napustiti. To nas je tajstvo ponovno privuklo, da i ove godine na ovaj dan budemo u Ludbreškome svetištu, da kao vjernici u zajedništvu Euharistije budemo dionici vječnosti. Ništa novije, ništa ljepše i ništa veće na svijetu neće biti. U svojoj homiliji se monsinjor Šaško najprije zadržao na tumačenju radosne vijesti, budući da se čini kako je Isus u navještenom izvještaju pozvao na mržnju. Protumačio je kako u svjetlu semitskog govora taj poziv treba čuti kao Isusovo pitanje što volimo više, odnosno najviše. Istina je, Isus ne želi puno, on želi sve. Naglasio je monsinjor Šaško, a potom je iznio tri uvjeta, odnosno simptoma, koja imaju Kristovi učenici i učenice. Prvo, to su oni koji najviše vole gospodina. Drugi znak, odnosno simptom Kristova učeništva, jest nošenje svoga križa i hod za Isusom. A treći je nenavezanost na imanje. Dragi hodočasnici, ne znam koliko pojedine bolesti mogu biti asimptomatske, ali je sigurno da ne postoji asimptomatsko kršćanstvo koje ne bi ostavljalo vidljive tragove, povezanosti i prepoznatljivosti. Dodao je i kako se površnim gledanjem hrvatskog društva i države lako susreće promicanje nekog kršćanstva bez simptoma. Onoga kršćanstva o kojemu se govori, čega se i riječima ističe, ali koje ne ostavlja kršćanske tragove, primjera ima dovoljno u svakome području života. Počevši od Hrvatskoga sabora i donošenja zakona, odnosa prema tajstvu života od začeća i prema poimanju obitelji, preko odgoja i obrazovanja do gospodarstva i brige za hrvatsku kulturu. Kažemo da danas slavimo Svetu nedjelju, uz nužno pitanje svima, počevši od nas kršćana, koliko nam je ona sveta? U homiliji je i pohvalio kršćane u pojedinim zvanjima i zanimanjima koji postupaju kršćanski, simptomatski. Na kraju biskup Šaško se osvrnuo i na poteškoće koje živimo u sadašnjosti pred govorom o teškim vremenima, podsjećajući na poznatu misao svetog Augustina koja kaže da nastojimo živjeti dobro, pa će i vremena biti dobra. Spomenimo se toga češće. Kakvi smo mi,
Takva su vremena. I crkva, i društvo, i narod, i država. Jer mi smo i naša crkva, naši gradovi i sela, i naše društvo, i naš narod. Molimo stoga radosna srca u ovome prekrasnom zajedništvu da ne budemo beskrvni, da naše kršćanstvo i crkvenost, da naše hrvatstvo i ljudskost ne budu bez tragova dara Kristove krvi, njegove životnosti i njegove ljubavi. Na kraju misnog slavlja biskup domaćin uputio je svima i riječi zahvale, a osobito dosadašnjem dugogodišnjem župniku i čuvaru ovog svetišta monsinjoru Đurkanu, poručivši da vjeruje kako je sve što je činio, činio iz ljubavi, te ugradio najljepše godine svoga života u ovo svetište. Dvojici novih župnika, velečasnom Kristijanu Stojku i velečasnom Petru Mlakaru, poručuje pak kako Bog po njima želi sada sijati i izgrađivati ovo svetište. Želim vam Božji blagoslov, neka Bog blagoslovi vas, službu, neka blagoslovi sve one koje vodite i koje dolaze na ovo svetište. Na kraju je osobito zahvalio i svim svećenicima koji su ovih dana Ludbreške svete nedjelje bili na raspolaganju hodočasnicima za sakrament svete ispovjedi, poručivši kako bez njih svetište ne bi bilo svetište, jer svetište je najprije u ljudskoj duši. Povodom 25. obljetnice smrti svete majke Terezije i spomendana ove svetice, Zajednica Albanaca Primorsko-goranske županije organizirala je hodočašće u svetište Majke Božje Trsatske. Prigodan program započeo je kupljanjem kod kipa svete majke Terezije, nakon kojega su slijedili prigodni govor i koncert, te kao vrhunac slavlja dvojezična sveta misa koju je predslavio Don Krist Đerđi, misionar Albanske katoličke misije u Hrvatskoj, u koncelebraciji gvardijana Trsatskog svetišta fra Krunoslava Kocijana i župnika župe svete Ane na Gornjoj Vižici velečasnog Marka Gregića. Propovjed na albanskom uputio je Don Đerđi, a na hrvatskom fra Krunoslav. Proslavi su nazočili predstavnici Republika Kosova, Albanije, Sjeverne Makedonije, grada Rijeke kao i saborska zastupnica Ermina Lekaj Prljaskaj, te brojni Albanci koji svojoj svetici tradicionalno hodočaste na njen spomendan. Albanska zajednica u Primorsko-goranskoj županiji je dosta aktivna, ima jako dobre odnose počevši sa županijom, gradom, ali i nadbiskupijom. I to smo pokazali 2018. godine kad smo postavili kip Majke Tereze tu na Trsatu. Zašto smo izabrali Trsat? Zato što imamo jednu poveznicu između Majke Tereze i Trsata, jer je ona 70. godina došla na Trsat i onda smo htjeli da je isto kao zaštitnica najpotrebitijih, bez obzira koje su nacionalnosti, rase i vjere, da bude tu i da bdije nad nama. U našoj županiji ima oko 2800 stanovnika, ali to je po starom popisu od 2011. godine. Ja mislim da će biti veći broj po novom popisu. Već 25 godina prošlo kako je umrla sveta majka Terezija Gondža Boadžiju i već nekoliko godina na Trsatu se obilježava taj dan kao jedno lijepo zajedničko slavlje zajednice Albanaca, grada Rijeke i Primorsko-goranske županije, kao i njihovih visokih predstavnika. Oni su i željeli da ovaj spomenik koji je tu postavljen 2018. kad je gvardijan bio fra Bernard Barbarić, bude jedna poveznica između hrvatskog i albanskog naroda, između katolika ali i svih drugih, da bude jednim znakom te čudesne osobe koja je zapravo u služenju onima najodbačenijima pokazala veliku ljudskost, ali i veliku vjeru i opredjeljenje za Isusa Krista. I to svjedočanstvo želimo obnoviti i proživljavati. Želimo da nam i svjedočanstvo Majke Terezije bude poticaj da i mi nešto od toga življenja evanđelja i otvorenosti prema potrebnima i pokažemo i posvjedočimo. Suradnja Hrvatske i Albanije izvrsna je na mnogim poljima, čemu je zasigurno na neki način zaslužna i ova svetica, koja nam je pokazala put ljubavi, prihvaćanja i solidarnosti. Albania and Croatia enjoy excellent political relations. Albanija i Hrvatska uživaju izvrsne političke odnose. Čak i trend gospodarskog poslovanja ide vrlo dobro.
Albanija i Hrvatska potpisale su dokument o strateškom partnerstvu od strane naša dva premijera, čime je još više promovirana i učvršćena naša ukupna suradnja. Cijenimo veliku potporu Hrvata u procesu integracije Albanaca u Europsku uniju. Dolazeći u Rijeku, želim naglasiti da Albanija i Rijeka imaju jako dobru suradnju. Organizatori su istaknuli kako nas Sveta Majka Terezija iz Kalkute poučava da je glavni grad Indije i danas posvuda prisutan. U svakom gradu postoji jedna Kalkuta u kojoj žive ljudi u nehumanim uvjetima i potrebna im je ljubav za kojom svi žeđamo. Upravo u tome nam je ona upozorenje i poziv da se ogledamo oko sebe i upitamo kako mi živimo svoj život. Jesmo li doista ljudi koje Bog poziva da vide druge ljude i njihove potrebe i da tražimo svoj identitet u Gospodinu? Održano je 15. zavjetno godišnje hodočašće vatrogasaca Županskog kraja u Marijansko svetište u Šumanovcima, a sve kako bi Gospodinu po Marijinom zagovoru zahvalili na svim dobivenim milostima te molili za sigurnost i snagu u njihovu poslanju. Vatrogasno hodočašće je pokrenuto poslije tragedije na Kornatima. Budući da su izginuli najviše vatrogasaca u povijesti Hrvatske, mi smo htjeli da se na neki način odužimo tim žrtvama i da ostane kao spomen dan za njihove žrtve. Tako da smo, budući da nam je Marija Bistrica daleko, išli smo par puta i onda smo došli sam na ideju da se osnuje hodočašće na Šumanovcima, pošto je ovo svetište sad na godinu će biti 650 godina, jedno od najstarijih svetišta u našoj biskupiji. Došli smo na ideju da se cijeli istok, sve ovo, cijela Slavonija skoro okuplja ovdje. I tako da smo prvo hodočašće prije 15 godina pokrenili. Ja sam godinama bio u organizacijskom odboru u kojem sam i dan danas u organizaciji ove svečanosti. Prije ove same korone to je bilo u širem obimumu. Sada je to malo manje zbog te korone, ali već od iduće godine mislimo se vratiti na staro. Znači da pozivamo sva društva do Vinkovaca, do Slavonskog Broda, jer tako je nekad i bilo u samim početcima. Što se tiče naše vatrogasne zajednice općine Drenovci, ona broji 5 sela, znači uz pomoć vatrogasne zajednice Vrbanja i DVD-a Gunja i DVD-a Bošnjaci, mi organiziramo ovo hodočašće Šumanovci. Uvijek to gledamo da to bude skromno, cilj nam je da se okupi što više vatrogasaca i naše mladeži koje mi imamo iz Đurića, mi imamo njih 10 koji su redovno bili na županijskim natjecanjima. Oni su uvijek uz nas, sad su to dečki 15, 16, 17 godina i oni uvijek redovno sa voljom dolaze ovdje na Šumanovce. Sastali smo se ovdje na godišnjem hodočašću vatrogasaca. Ovo hodočašće je osmišljeno u organizaciji vatrogasne zajednice Drenovci i okolnih DVD-a, kao i DVD-a Bošnjaci, DVD-a i javne postrojbe Županja i vatrogasne zajednice Županije Vukovarsko-srijemske. Ovo je 15. po redu hodočašće i znači sastajemo se, kako sam rekao, vatrogasci ovoga našega, kako mi to kažemo, županjskog kraja. Uglavnom smo svi vjernici i ufamo se Gospi, ufamo se Gospodinu i znači dolazimo ovdje i da se sastanemo i da svoju ovu dobrovoljnu službu, ali svoje privatne životne, privatne obitelji predamo Gospi. Misno slavlje predslavio je upravitelj svetišta velečasni Ivan Živić, koji je kazao kako je Isus najbolji primjer služenja, a služenje je također poslanje koje ima svaki vatrogasac. On je služitelj, on je poslužitelj, on je sluga, on je onaj koji je uvijek spreman pomoći. Kada? U 2 noći, u 3, ujutro. I kad mogu i kad ne mogu, on će uvijek skočiti. I zato služiti zajednici, davati se za druge, biti na raspolaganju drugima, pomoći drugima, to je evanđelski, to je zapravo uzvišeno, to je nešto što je od samoga Boga. I biti vatrogasac, ja mogu slobodno reći, to je poziv, to je poslanje,
to je nešto što je od Boga i u svakom slučaju vi koji jeste to, budite to i dalje, budite ponosni, budite sretni, radosni, jer možete pomoći drugima, biti na službi drugima. A ako dođe i takva situacija, još jednom, pa toliki vatrogasci su dali svoj život za druge. A opet Isus kaže, nema veće ljubavi nego život svoj položiti za svoje prijatelje. Ko zna, možda se i to bude tražilo od vas i možda dođe takva situacija. Ja vjerujem da je svako od vas spreman dati čak svoj život za svoje bližnje. Ova duhovna okrepa bit će sasvim sigurno poticaj i snaga vatrogascima istoka Hrvatske u njihovom služenju za opće dobro.